U Sarajevu je održan stručni skup o temi sprovođenja preporuka Komiteta za prava deteta Ujedinjenih nacija, kao i prezentacije izveštaja o stanju dečijih prava u Bosni i Hercegovini, kojeg su sačinila upravo deca. Učesnici skupa su zaključili da nadležnim institucijama prava dece nisu među prioritetima. Sve zemlje koje su ratifikovale UN-ovu konvenciju o pravima djeteta obavezale su se da će zaštititi djecu od ekonomskog i socijalnog iskorištavanja i svih oblika nasilja. Obavezale su se i da će između ostalog više uključiti djecu u društvene procese te unapređivati prava djece na obrazovanje, zdravstvenu zaštitu i dostojanstven životni standard. Međutim, djeca u Bosni i Hercegovini nisu zadovoljna stanjem svojih prava, što su i naveli u svom izvještaju. Ovo su neke izjave na ovu temu. U našim školama se ne govori dovoljno o dječjim pravima jer se nastavnici boje da će ih učenici upotrebiti protiv njih. Dječja prava najviše krše stručne službe u školama jer ne rade svoj posao. Sigurnost u školi nije zagarantovana. Kršenje prava se smatra normalno. Kada mi djeca imamo mogućnost izraziti svoje mišljenje, osjećamo se uvaženo i poštovano. Kroz učešće stičemo vještine komunikacije i surađivanja sa drugima. To nas može motivirati da se angažujemo u svojoj zajednici, rješavamo probleme i radimo na ostvarenju pozitivnih promjena. Najčešći razlog zašto se dječje mišljenje ne uvažava je zato što ljudi stariji od nas misle da nismo dovoljno zreli, zato što nas smatraju nevažnim i nezrelim, to samo neki od mišljenja naših generacija. Pored zamjerki na obrazovni sistem i način na koji su mladi isključeni iz društvenih procesa, djeca su u izvještaju navela i brojne preporuke. Najbolje informisati djecu o dječjim pravima putem društvenih mreža, najefikasnije putem kratkih poruka ili kratkih videa. Postaviti plakate o dječjim pravima na autobuskim stajalištima u blizini škola i u školskim autobusima. Edukovati nastavno osoblje o dječjim pravima, uvođenje lekcija o dječjim pravima i obavezama u redovni nastavni plan i program. Najprije bitan je rad na odnosu djeteta roditelja. Dobra ideja je uvođenje kursa roditeljstva koji bi omogućio budućim roditeljima da se pripreme za razne izazove te da nauče kako saslušati mišljenje mladih. Bitno je učešće medija pomoću kojih mladi mogu izraziti svoje mišljenje, na primjer objavom nekih tekstova, učešćem u podcastima ili emisijama. Veća uključenost djece u kreiranje sadržaja na nje namijenjenim djeci, aktivnije vijeće učenika i roditelja te uvođenje socijalnih radnika, dakle pedagoga i psihologa u škole. Iz mreže Snažniji glas za djecu ističu da je Bosna i Hercegovina u posljednje 4 godine sprovela veoma mali broj preporuka Komiteta za prava djeteta Ujedinjenih nacija, što znači da nadležnim institucijama dječija prava nisu među prioritetima. Preporuka komiteta, ono koja se ponavlja već veći broj godina, o ukidanju segregacije djece u obrazovnom procesu nije još uvijek ispoštovana. Također, ništa se nije radilo po pitanju prikupljanja podataka o djeci u Bosni i Hercegovini, jer mi danas nemamo relevantnih podataka o broju djece koje su razvrstane po spolu, po starosti i tako dalje. Veliki broj djece, nažalost, koja dolaze iz ugrožene kategorije, nisu prepoznati u zakonodavnoj regulativi kao djeca koja bi trebala da uživaju posebnu zaštitu. Tu prije svega mislim, na primjer, na djecu žrtve nasilja, djecu žrtve trgovine ljudima. Također trebamo naglasiti da je jako prisutno nasilje, odnosno izraženo nasilje nad djecom. To su potvrdila i djeca u svom izvještaju. A ono što je vrlo važno na istaći jeste da, na primjer, imamo samo 2 prihvatilišta u Bosni i Hercegovini za hitni, krizni smještaj djece koja su žrtve nasilja, zloupotrebe, zanemarivanja ili eksploatacije. Bajramović dodaje da je cilj predstavljanja ovog izvještaja da se vlasti i nadležne institucije pozovu na odgovornost i da konačno počnu da rade na tome da svakom djetetu u BiH omoguće ujednačen pristup pravima zagarantovanim UN-ovom konvencijom o pravima djeteta.